Posljednjih godina smo se nagledali svakakvih čuda, ali ovaj snimak iz Južne Afrike je ostavio sve bez riječi. Obično susret antilopi i leoparda ne završi dobro za antilope, ali ove životinje su dokaz da može biti i drugačije. Da nam je neko pričao da ovi zakleti neprijatelji mogu biti najbolji prijatelji, rijetko ko bi povjerovao. Pogledajte video u nastavku te ga podijelite sa prijateljima.